Večeras me, dobri ljudi, nemojte ništa pitati. Neka suze tiho teku, pa će manje boljeti. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni. Ne dirajte mi. Poštovani prijatelji, evo nalazimo se u župnom dvorištu župnog doma i mjesne župne crkve mjesto toga. Na ovom mjestu je prije 32 godine počinjen ratni zločin svećenika Ivana Burika. Nažalost, evo do danas dan ovaj zločin nije istražen, niti procesuiran. Prije nekoliko dana ili prije izvjesnog vremena dobio sam pismo od srpskog dobrovoljca koji je za vrijeme Domovinskog rata bio na četničkoj strani, koji mi je na 8 strana činio pismo ćirilici putem posrednika dostavio i detaljno opisuje određene zločine u mjestu Tovarnik, čak i određene grobnice. U tom pismu po prvi puta javno on govori o samom počinjenju i ratnog zločina ubojstva Ivana Burika. Pa on tako između ostalog govori u svom pismu da je između 6. i 8. listopada 1992. godine u večernjim satima između 18. i 21. On zajedno sa još dvojicom dobrovoljaca, čije imena se ne sjeća, i još trojicom dobrovoljaca, Željkom Krnjajićom, Djerajić Jovanom, Zdenkom Sabićem, oni su iz Šida, i Đurom koji inače iz Tovarnika danas živi u Adeševcima, da su zajedno došli do župnog dvora, tu kroz dvorište ušli u župni dvor i u župnu kuću, pozvali veličasnog Ivana Burika da izađe iz župnog doma, zatražili od njega da uđu u podrum, te su prilikom ulaska u podrum iz automatskog puška u njega pucali Željko Krnjajić, Djerajić Jovan iz Šida, Zdravko Sabić iz Šida i izvjesni Đuro iz Tovarnika. Nakon toga zločina udaljili su se u nepoznatom smjeru, a veličasnog Ivana Burika su ostali mrtvo da leži u podrumu. Nakon nekoliko dana, s obzirom da se Ivan Burik morao javljati u štab, primijetili su da se on ne javlja, te su poslali nekoga da provjeri šta se događa s njim. Taj koji je došao vidio je iz mjesnog štaba iz Tovarnika, vidjeli su da je ubijen. Ciljem da prikriju taj zločin, da vojna policija iz štaba operativaca iz Šida ne sazna za ovaj zločin, da je nestvaran problem. Zatražili su od Ljeposlave Stanimirović, supruge Vojislava Stanimirović, koja je tada bila liječnica u ambulanti u Tovarniku, da sačini lažno izvješće o uzroku smrti pokojnog Ivana Burika. Te tako izvješće lažno sa drugačijim uzroku smrti su dostavili u štab i nakon čega im je naređeno da civilna zaštita Ivana Burika zakopa na mjesto groba. Sa ovakvim opisanim radnjima je nesporno da su Željko Krnjajić, Djerajić Jovan, Zdravko Sabić, Đuro iz mjesta Tovarnika uz pomoć Ljeposlave Stanimirović, nakon što su ubili svećenika Burika, krivotvorili, lažirali uzrok smrti i smrtni list, te ovaj nemili ratni zločin do danas dan prikrivali. Svjedok ovog događaja je do nedavno prije svega šutio, pa je putem posrednika sačinio to pismo koji mi je taj posrednik dostavio, i posrednik i on su voljni svjedočiti pred institucijama zločina. Nije problem ih uhititi i procesuirati, s obzirom da oni žive u Srbiji. Naše tužiteljstvo, odnosno naše državno odvjetništvo treba dostaviti srpskom tužiteljstvu dokumentaciju i zahtjev da se to ispita i procesuira i da se ovi počinitelji nakon 32 godine konačno mi večeras uspomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti.